Редка птица грабливица у Шри-Ланки. Gdje god se on pojavi, nastane pometnja u ptičjem svijetu, mada on u stvari, kako mu i samo ime kaže, uglavnom lovi zmije, a između ostalih i strašnu kobru. Imao sam utisak da ptica ohrijeva sa napadom. Čak ni za orla zmijara, kobra nije lak plijen. Izgleda da i on instinktivno osjeća da i njemu prijeti velika opasnost od toga. Zmiju smije napasti samo u nekom povoljnom trenutku, da bi izbjegao smrtonosne otrovne zube te naočarke. Ali, kad se dočepa zmije, više joj nema spasa. Interesantno je posmatrati sa koliko preciznosti ora uklanja kobrine otrovne zube prije nego što počne da je komada. Temeljitost sa kojom on radi taj posao navodi na zaključak da ni orao zmijar nije imun na otrovove zmije i da bi u jednoj ovakvoj borbi mogao i smrtno nastradati.